zakonu i pitanja o proračunu, pa smo... Dobro ste načuli. Pa smo došli oni koji smo verziraniji za izborni zakon i oni koji smo verziraniji za proračun. Pa molim da tako i podijelite pitanja. Evo. Evo, predsjednik Ustavnog suda nam uvijestio da bi idući parlamentarni izbori mogli biti neustavni, ne promijenili se granice izbornih jedinica. Što vi kažete na to? Što očekujete i možda pripremate vam možda neku svoju verziju? Predsjednik Ustavnog suda je u pravu, a to je posebno naglašeno nakon objave rezultata popisa stanovništva iz 2021. godine. Zato je SDP već u siječnju ove godine predstavio prijedlog reforme izbornog zakonodavstva, a prije nekoliko mjeseci smo u saborsku proceduru i uputili prijedlog izmjena izbornog zakona koji bi izborne jedinice s jedne strane bazirao na popisu stanovništva, pratio bi teritorijalni ustroj Republike Hrvatske i zadovoljio upravo ovaj najveći problem, a to je nejednakost prava glasa. Mi znamo da danas u jednoj izbornoj jedinici da se poštuju rezultati popisa stanovništva koja u ovom trenutku bira 14 zastupnika, po popisu bi birala 12. A jedna druga izborna jedinica koja također bira 14 zastupnika bi po popisu trebala izabrati 16. Dakle, to je razlika od 4 zastupnika. Razlika u broju stanovnika je oko 25% između one najveće i one najmanje. I to je naprosto neodrživo. I to se mora promijeniti. Prijedlog kojeg je SDP uputio u proceduru Hrvatsku bi podijelio u 6 izbornih jedinica sa nejednakim brojem zastupnika koji se u njima bira, ali uvijek prateći broj stanovnika i teritorijalnu podjelu. Grad Zagreb bi napokon postao jedna izborna jedinica i smatramo da bi to bilo pravo. Međutim, u ovom trenutku je manje bitno je li jedan ili drugi prijedlog bolji. Ono što je ključno, sadašnja podjela izbornih jedinica prema popisu stanovništva ne odgovara broju ljudi koji u izbornim jedinicama žive. I to se mora promijeniti. Ono što je predsjednik Ustavnog suda rekao, nadam se da će gospoda iz HDZ-a ozbiljno shvatiti. U Saboru, barem što se oporbe tiče, postoji svijest da je ovo nužno napraviti. Očekujemo od HDZ-a da poduzme korake da bi se izborni zakon i ustrojstvo izbornih jedinica konačno promijenilo. Jer u protivnom, izbore nećemo moći provesti. A bez pravednog izbornog zakona, bez provedbe pravednih izbora, ne možemo očekivati niti da ćemo u Hrvatskoj doživjeti promjene koje su joj prijeko potrebne. Ako možeš samo na pitanje kakve političke motive eventualno iščitavate kod vladajućih da ne pristaju na redefiniranje broja zastupnika po postojećim izbornim jedinicama, imali to veze možda sa njihovim oslanjanjem na Slavoniju i koje političke motive iščitavate u nespremnosti da pristanu na 6 većih izbornih jedinica? Čini mi se da je profesor Čular napravio analizu po kojem HDZ sada ne bi imao vlast da se izborne jedinice korigiraju i da barem nešto u Hrvatskoj postane pravedno. I ne vidim da je potrebno tražiti motiv dalje od toga. Dakle, jednostavno, kao i svim drugim stvarima, i ovdje ne žele napraviti ono što je pravedno, pošteno i ispravno, jer vide korist iz ostanka u sadašnjem sustavu. Ako HDZ se obuši na primjedbe kritike predsjednika Ustavnog suda? Ponovit ću još jednom. Dakle, SDP je već uputio u proceduru prijedlog za izmjene izbornog zakona, ali razgovaramo sa našim kolegicama i kolegama iz oporbe i vidjet ćemo da li ovdje postoji mogućnost zajedničkog nastupa kako bi prisilili prije svega da se u Saboru otvori rasprava o tome i onda da čujemo od HDZ-a koji su njihovi argumenti zašto neće napraviti ono što je ispravno, ono što je pošteno i ono što je po izjavama predsjednika Ustavnog suda, nužno da bi se u Hrvatskoj mogli provesti izbori. Ja naprosto ne mogu zamisliti da bi itko u parlamentarnoj demokraciji bio spreman riskirati propast izbora radi održanja sebe na vlasti. I uopće neću spomenuti kako se to zove, a svi znamo šta bi to značilo. Najave slovenske vlade o tome kako kani zapravo prihvatiti jednostavnu izjavu kojom Hrvatska ako želi ući u Schengen mora prihvatiti arbitražu i arbitražni spor. Hoće li nam to sada stvoriti dodatne probleme? Koliko sam shvatio, slovenska vlada je rekla da na vijeću ministara će glasati za ulazak Hrvatske u Schengen.
To je jedino što je bitno. A što se tiče jednostrane izjave, mislim, da ne govorimo šta mogu s time napraviti. Bitno je da Hrvatska prvog uđe u Schengen, a onda nakon toga na vladi Republike Hrvatske da u razgovoru i sa Europskom komisijom, ali i sa drugima, prije svega na Europskom vijeću, osigura da nakon ulaska Hrvatske u Schengen svaka država članica koja je u Schengenu poštuje pravila šengenskog prostora, a ne da ih zloupotrebljava.